Tom napadu je prethodilo upozorenje negdje 13. rujna gdje su došli predstavnici Srba iz Jagodnje Donje koji su dali ultimatum da se svi Hrvati policije imaju povući iz Polače do 15. da se skinu sve hrvatske zastave i će doći do pokolja kao što se desilo u Kijevu pored Knina. Po primanju tog ultimatuma odlučeno je da civilno stanovništvo, znači žene, djeca, starci, iziđu iz Polača i to se učinilo tog 13. i 14. rujna, a u Polači je ostalo oko 300-tinjak mještana i mi policajci. Od tih 300 mještana koji su ostali ovdje, 110 je bilo sa naoružanjem. 17. rujna, negdje u popodnevnim satima, mislim da je to bilo oko 5 sati popodne, nešto malo iza toga, su počeli po nama pucati iz pješačkog naoružanja sa svih strana, na što smo mi uzvratili sa vatrom. To večer smo ostali gotovo bez ikakvih veza. Ono što smo imali kolnih veza policijskih u autu, to je bila veza sa Biogradom. Idućeg jutra, već ujutro u 7 sati su oni nastavili sa topničkim napadima po Polači. Mi smo zauzeli položaje, uzvraćali koliko smo mogli uzvraćati sa pješačkim naoružanjem. A negdje oko 11:30 sati smo obaviješteni da je napadnut Tinj. Iz Biograda su nam javili da su oni krenuli u pomoć Tinju i već su oni oko podne bili u Tinju, a negdje oko 1 sat se na Tinjsku gradinu, koja se može vidjeti ovdje iza nas, popeo njihov tank koji je držao pregled na cijelu Polaču i po nama pucao topom. Iza toga smo dobili zapovjed za povlačenje i tu zapovjed smo odmah prenijeli svim civilima. Civili su odmah počeli napuštati mjesto Polača, a mi smo ovdje ostali iza njih. Ostali smo jer nam je jedan punkt koji se nalazi ovdje u procipu na cesti za Benkovac ostao odsječen. Oni su sa pješačkim snagama došli na Štrkovaču, došli su na par stotina metara od tih naših položaja i odsjekli su nam taj punkt gdje je bilo 5 policajaca koji se nisu mogli izvući. Tek su se kasno popodne, oko 5-6 sati, uspjeli povući i nakon njihovog povlačenja sa tog punkta smo svi izišli iz Polače. Preko Nadinskog blata se povukli na Viterince, Raštane Gornje. Tu smo prespavali i idući dan smo dobili zapovjed da utvrdimo crtu obrane na tim položajima, Viterinci, Raštane Gornje. I tu smo i ostali.